Povećan je broj nelegalnih migranata koji preko Banja Luke i Prijedora nastoje da se domognu zapadne Europe. Policija Republike Srpske prati njihovo kretanje i preusmjerava ih ka Bihaću i Sarajevu. Za to vrijeme Savjet ministara u tehničkom mandatu traži da u rješavanje migrantske krize budu uključene oružane snage BiH. Vojska neće na granicu sa Srbijom i Crnom Gorom, poručuje srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Službenici policijske uprave Prijedor evidentirali su 27 nelegalnih migranata koji su se zaputili ka Bihaću. Riječ je o grupi Pakistanaca i Indijaca koja se na sjeverozapad zaputila iz Banja Luke. Svi navedeni migranti posjeduju potrebne dokumente za kretanje na području Republike Srpske, a policijski službenici su prije svega kontrolisali njihovo kretanje magistralnim putem u cilju kako zaštite njihove bezbjednosti, tako i bezbjednosti drugih građana na našem području. Iz Prijedorske policijske uprave kažu da je na teritoriji na kojoj su nadležni od januara do jula evidentiran 491 migrant. U istom periodu prošle godine registrovano ih je 59. Dosta je veći broj migranata evidentiran u 2019. godini, a što je prije svega i posljedica same mijenjanje trase kretanja navedenih lica prema Bihaću. Da preko Bihaća i Hrvatske žele u Njemačku, tvrde i migranti koje su na željezničkoj stanici u Banja Luci evidentirali službenici policijske uprave Banja Luka. Kažu da sa porodicama bježe od rata u Siriji i da nemaju novac za povratak u Sarajevo ili nastavak puta ka migrantskom centru u Bihaću. Migranti su bili tema i današnje sjednice Savjeta ministara u tehničkom mandatu. Od ministarke odbrane Marine Pendeš zatraženo je da hitno pripremi odluku o angažovanju inženjerijskih jedinica oružanih snaga na graničnim područjima preko kojih migranti ulaze u BiH. Mi smo dobili izvještaj Ministarstva sigurnosti i granične policije o kojim lokacijama je riječ. Lokacije su vrlo tačno i precizno definirane. Njih je u fokusu nekih 15-ak, 10 je najfrekventnijih. Od čega se dio nalazi na granici sa Crnom Gorom, dio se nalazi na granici sa Srbijom. Ova odluka trebalo bi da bude upućena predsjedništvu BiH, čiji je predsjedavajući Milorad Dodik izričit. U izjavi za Srnu Dodik poručuje da neće dozvoliti izlazak vojske na granicu sa Srbijom i Crnom Gorom. Dobro se zna da je vrhovni komandant oružanih snaga predsjedništvo Bosne i Hercegovine i ja kao predsjedavajući neću dozvoliti da se granice zatvaraju. Potpuno mi je poznata netrpeljivost militantnog Denisa Zvizdića prema Srbiji, koji bi umjesto zatvaranja granica trebalo da razmišlja o tome kako da se nađe rješenje za problem migranata u Bosni i Hercegovini u dijalogu sa Srbijom i Crnom Gorom, a ne da se šalje vojska na granice. Situaciju usložnjava odluka Europske unije da neće financirati smještaj nelegalnih migranata u Vučijaku kod Bihaća jer je blizu granice sa Hrvatskom. Na ovoj lokaciji insistira operativni štab za pitanje migracija BiH. Štab kojim je predsjedavao ministar bezbjednosti BiH u tehničkom mandatu Dragan Mektić, odluku Europske unije ocijenio je neutemeljenom i naveo da možda postoje i skrivene namjere da migranti što duže budu zadržani u BiH.